U ovim trenucima u zgradi uprave najvećeg rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine, zgradi rudnika Kreka, održava se vanredna sjednica Upravnog odbora Sindikata rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što smo mogli saznati prije sastanka jeste da socijalni dijalog sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine nije mogao biti uspostavljen, te sa setom 12 zahtjeva sindikati sada idu prema vladi Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno federalnom parlamentu. Rekli su da sve dok zahtjevi ne budu ispunjeni, neće doći do proizvodnje uglja u onim rudnicima koji su u sastavu koncerna. Što se tiče nekih od osnovnih zahtjeva, to su donošenje plana i programa uvezivanja radnog staža radnicima u rudnicima uglja, također kontrola metodologije i načina utvrđivanja kalorične vrijednosti uglja, te stavljanje van snage pravilnika o radnom učinku i pravilnika o radu. Također traže i poštivanje odredbi kolektivnog ugovora i potpunu realizaciju sporazuma koji su sindikati rudnika i elektroprivreda potpisali 19. svibnja ove godine. Također, jedan od zahtjeva je da minimalna plaća rudara u rudnicima koji su u sastavu koncerna bude 1000 konvertibilnih maraka, a onaj zahtjev na kojem sindikati i dalje uporno inzistiraju jeste smjena generalnog direktora Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admira Anđelića. Ja ću podsjetiti da je još prije nekoliko dana Anđelija na ovaj zahtjev rekao da je davno prošlo vrijeme kada su sindikati smjenjivali direktore, a već jučer je rekao da je i sam spreman prihvatiti odgovornost za pokretanje reforme unutar koncerna, te također da je spreman i potpisati ostavku ukoliko to učine resorni ministar Nermin Đindić i predstavnici, odnosno predsjednici sindikata Zuhdija Tokić i Sinan Husić. Mi naravno nastavljamo pratiti sve ovdje što će se događati na vanrednoj sjednici Upravnog odbora sindikata i još svakako treba podsjetiti da je danas punih 6 dana kako nema proizvodnje uglja u rudnicima koji djeluju u sastavu koncerna, zbog čega su građani vidno i uznemireni i zabrinuti jer prijeti da bi moglo doći do redukcije u električnoj energiji, a ovdje u Tuzli svakako prijeti da bi moglo doći i do redukcija u isporuci toplotne energije. Toliko za sada, više detalja u našim narednim informativnim emisijama.